cijeljeni mediji, želio sam samo reći da ćemo ne biti protiv, nego poprilično ošto protiv Lex AP-a, s obzirom da smo mi ljudi koji uistinu zagovaraju slobodu, slobodu informiranja i slobodu djelovanja. Ako vi tu slobodu nemate, onda u principu zašto mi uopće možemo onda danas i pričati? To se može niz hipotetskih pitanja onda tu postaviti. Kada gledate kroz povijest kako su neki diktatori poput Staljina gledali na medije i kako su ih htjeli ušutkati, ovo se baš previše od toga ne razlikuje. Stoga tu treba biti protiv i treba vama kao predstavnicima medija, a i svima onima koji god se bave javnim djelovanjem, dati tu slobodu i omogućiti im da mogu raditi. Da mogu naravno se baviti istraživačkim novinarstvom, a ne da praktički mi neke afere saznajemo na koncu konca slučajno, a ne na onaj način kako bi to trebalo biti. Hrvatska i dalje je zemlja sa vrlo slabim institucijama, a kako bi te institucije bile jače, naravno da tu pomažu mediji, iz toga treba biti protiv ovog, a možemo reći, nakaradnog.